Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrovečer i dobrodošli u Zoom Zagreb. Prvenstveno na samom početku još ću jedanput napomenuti, neću to napomenuti samo jedanput, napomenut ću tijekom cijele emisije, poštujte mjere stožera civilne zaštite, ukoliko nije nužno, ostanite doma. Budimo odgovorni jedni prema drugima. S velikim zadovoljstvom večeras u studiju putem Skype-a pozdravljam svog gosta, jednog od najuglednijih, moram reći za mene osobno najuglednijeg hrvatskog znanstvenika, gospodina Ivana Đikića. Lijepi vam pozdrav, dobrovečer i dobrodošli. Dobar večer vama i slušateljima iz Zagreba. Gospodine Đikiću, puno toga se sad već otkrilo o koronavirusu. Znamo da je došao iz Kine, znamo i način na koji se prenosi. No evo, kako vi gledate na cjelokupnu situaciju od samog otkrivanja virusa pa do širenja po cijelom svijetu? Ovo je bilo jedno iznenađenje koje je došlo iz prirode. Svijet očigledno nije bio dobro pripremljen, ne samo u smislu lijekova, tehnologija, testiranja, nego nije bio pripremljen da reagira zajednički. Ovo je jedna globalna kriza, radi se o pandemiji, znači virus je okupirao cijeli svijet, proširio se, a mi kao svijet nismo reagirali zajednički i zato imamo ovoliko problema od zemlje do zemlje. Vidite da zemlje na različite načine reagiraju, neke bolje, neke lošije, ali svi smo slabiji radi toga jer ako se virus ne locira i ne zaustavi u širenju od početka pa do druge ili treće zemlje, svi će na kraju biti zahvaćeni i to smo vidjeli na jedan relativno nesretan i rekao bih žalostan način. Mogli smo puno bolje reagirati kao svijet. Recite mi, vidjeli ste današnje podatke, preko 900 preminulih u Španjolskoj, u Italiji svaki dan na večer dobivamo isto poražavajuće brojke. Smrtnost je velika. Smrtnost vam je u ovom slučaju još nepredvidiva, još uvijek ne znamo konačne brojeve, ali svakodnevni podaci koje dobivamo od, što rekli ste, Italije, Španjolske, Amerike, Hrvatske, svih zemalja, vam govore da ljudi umiru. I ljudi umiru u velikim brojevima, ali na kraju krajeva nije najvažnije koliki je postotak nečega, da li je to manje ili više. Svaki život je vrijedan, svaka od tih ljudi koji su izgubili život, a možda su mogli biti spašeni bržim, agresivnijim i pametnim mjerama, je veliki gubitak za svakog od nas i za cjelokupno čovječanstvo. Gospodine Đikiću, ljudi su donijeli virus iz okoline mjesta Wuhan. Imali smo informacije da je došao od zmija, pa šišmiša i ljuskavaca. Zna li se sada u ovom trenutku od kuda je zapravo virus sam došao? Za sada se zna da virus potječe od šišmiša s obzirom na genomsko sekvencioniranje, ali točan prijenos sa koje životinje, znači mogao od šišmiša doći na drugu životinju, i od te životinje do ljudi, to još uvijek nije potpuno utvrđeno. Ono što je sigurno je da se nije pojavio na tržnici u Wuhanu, nego se je pojavio u okolini grada Wuhana i onda je na tržnici se samo proširio sa ljudi na ljude i došlo je do te velike eksplozije kada smo mi kao liječnici i zdravstveni sustav tek reagirali. Ali to vam je bio slučaj kao što ste u Italiji imali nakon mjesec dana širenja tog virusa u sredini i tek smo onda vidjeli veliki gubitak ljudskih života, ogromne pretrpane bolnice, nedostatak respiratora, medicinskih njega i na taj način smo dobili jednu veliku krizu u Wuhanu, a i vidimo u Italiji. Moram priznati, sve nas je medijski djelatnike, ali vjerujem i sve gledatelje, jako zaprepastila slika kada smo dobili iz Italije gdje liječnici već preumorni kažu da se trenutno nalaze u trenutku gdje moraju odlučivati koga će spasiti, koga ne. Jer situacija u jednom trenutku bila van mogućnosti i njihovih mogućnosti i njihovih napora da pomognu baš svima. Uistinu je to velika dilema, pogotovo kod zdravstvenih djelatnika, od sestara, tehničara do liječnika, koji stvarno u vrlo, vrlo teškim uvjetima rade, vrlo često nisu imali ni zaštitna sredstva, često su zaražavani, neki od njih su i umrli i gubici kod liječnika su također veliki. I to nam govori samo jednu stvar, da smo pripremili naš zdravstveni sustav
u siječnju i veljači na mogućnost ovakve pandemije, a svi podaci su govorili da to se relativno brzo događa. Svjetska zdravstvena organizacija je upozoravala da smo u tišini, bez medijske bume, venijskih nekih najavljivanja, pripremali sustav, kupili dovoljno zaštitne opreme za zdravstveni sustav, kupili dovoljno respiratora, preorganizirali proizvodnju tome da stvaramo više respiratora i više potrebnih medicinskih sredstava, kao i PCR mašina za testiranje, naš odgovor bi bio značajno bolji, jer imamo sve mogućnosti, samo nismo ih imali na mjestu gdje su trebale, i to se vidjelo, nažalost, vrlo, vrlo očigledno u Italiji. Moram vas pitati, kako ocjenjujete situaciju u Hrvatskoj? Prešli smo onu psihološku brojku od 1000 zaraženih. Jučer je ministar Beroš poslužio se nogometnim rječnikom. Rekao je da igramo zapravo utakmicu. Ne znamo jesmo li u prvom poluvremenu, u drugom. Hoćemo li igrati produžetke? Kako ocjenjujete Hrvatski stožer civilne zaštite, naše mjere i kako se virus drži, uvjetno rečeno, pod kontrolom u Hrvatskoj? Hrvatska je reagirala jako dobro na vrijeme, i to je prvenstveno radi toga što u Hrvatskoj ima razvijeno javno zdravstvo, imamo dobru bazu koja je prikupljala podatke i koja je donosila mjere koje su bile postepene od jednog stupnja do drugog, i sad smo u trećoj ili četvrtoj fazi, tako da smo povećavali mjere opreza, mjere izolacije, upute građanima. I iako nije sve bilo idealno i svi smo svjesni toga, ipak je to život koji mi svi vidimo oko sebe, ali sustav je odlično reagirao, sustav je još uvijek u kontroli, i nešto mi se čini slično kao i u Njemačkoj, gdje vi imate veliku neizvjesnost i kod građana, ali i kod javnozdravstvene službe i civilnog stožera, što se još može dogoditi u budućnosti, radi toga jer svaka nepažnja ili svako gubljenje tog izolacije virusa u populaciji može doći do proboja i povećanog širenja kojeg ne možemo predvidjeti sad. I zato moramo biti oprezni. Ovo što ste rekli na početku emisije je jako važno. Izbjegavajte kontakt, ostanite doma, nemojte ići ako nije neophodno. Tako da sa svim tim mjerama smo sigurni. I ono što sam ja napisao u onom priopćenju je, ja duboko vjerujem da Hrvatska ne samo da je imala dobre stručnjake koji su nas pripremili da možemo doći do ove faze, nego Hrvatska ima i dobre, školovane i odgovorne građane koji posjeduju te kvalitete da će sa suradnjom, solidarnošću i poštivanjem mjera uspjeti prebroditi ovu krizu. I ako se to sve radi, onda govorimo o tjednima, a ne mjesecima ili godinama. Recite mi, često smo imali prilike čuti dok koronavirus nije došao u Hrvatskoj da je on jako sličan gripi. Pa kolika je sličnost, je li opasniji ili blaži s obzirom na broj? Danas sam saznala podatak da je 27 ljudi u Hrvatskoj preminulo od gripe u ovoj sezoni. Srećom, broj preminulih od koronavirusa je puno, puno manji. Ima li tu uopće sličnost i može li se to povezivati jedno sa drugim? Upravo ovo što ste rekli, podaci su važni i treba ih dobro i činjenično prezentirati za javnost. Ja sam čak i pokušao na početku uspoređivati te stvari i rekao sam, gripa je jako ozbiljna i teška bolest. Na svijetu umire oko 200 do 600 tisuća, znači oko pola miliona ljudi godišnje s obzirom na sezonsku gripu. I ne smijemo umanjivati ni tu opasnost. Ali ono što imamo sreću kod gripe je da imamo cjepiva. Ja sam osobno cijepljen svake godine. Svi ljudi koji rade kod naše sveučilišne bolnice su cijepljeni. Prema tome, naš zdravstveni kadar je otporan na veliki dio tih sezonskih gripa koje dolaze, i zato se protiv gripe možemo uspješnije boriti. Rizične grupe, kao što su stariji, kronični bolesnici, su također zahvaćeni gripom, i gripa po svojoj kliničkoj slici je teža medicinska bolest. Dolazi sa većim simptomima, ima učinak na ljude dosta teške, ljudi od gripe umiru u velikom broju. Ono što je razlika kod virusa korone, pogotovo ovog dva tipa, za razliku od SARS-1, je da se on nevidljiv, da je jako blag, da u početku imate simptome koji su vrlo, vrlo blagi ili ih uopće nemate. I to je najveća opasnost tog virusa. Ne tolika letalnost u velikom broju, nego njegovo nepredviđeno širenje, koje onda kad ga proširite po cijelom svijetu, umjesto da imate
desetke tisuća ili stotine tisuća oboljelih, vi imate milione. I kad imate milion oboljelih ljudi koji imaju samo onih zadnjih 10 ili 20% imaju težu formu bolesti, kad vam oni dođu u tim brojevima u bolnice, onda vam cijeli sustav kolabira, ne samo da ti ljudi umiru, nego i oni koji su na potrebi, kao što su pacijenti na hitnim odjelima, na tumore na liječenju ili ljudi koji imaju kronične bolesti od srčane. Svi ti ljudi indirektno također umiru jer im zdravstveni sustav ne može pružiti adekvatnu pomoć. I tada imate taj blok. I zato vam je opasnost, kad govorimo o opasnosti između jednog i drugog virusa, ne gledamo opasnost samog virusa i njegove znanstvene i medicinske strane, nego gledamo i naš odgovor. Što mi kao društvo možemo napraviti da spriječimo i pomognemo onom broju ljudi koji su ozbiljno bolesti u tom trenutku od virusa, i tu vidimo razliku. Jer imamo cjepivo kod gripe, a ovdje nemamo ništa, nemamo lijekove, nemamo cjepivo i nismo pripremili ni testove, nismo pripremili ni dovoljni broj hitnih respiratornih jedinica. Tako da smo nepripremljeni došli protiv nevidljivog neprijatelja i potpuno novog neprijatelja. I treba nam puno više vremena da reagiramo adekvatno. U jednom intervjuu sami ste izjavili da su počela klinička ispitivanja i da je veliki broj znanstvenika uključen u istraživanja, no da javnost prije svega treba biti realna i da cjepivo neće biti dostupno za mjesec, dva, kako nažalost ljudi očekuju, već možda za 5 do 6 mjeseci, jer prvo cjepiva moraju proći testiranja. Tako je, to je jako važno za shvatiti. Tisuće znanstvenika, ali stvarno ne, tisuće laboratorija po svijetu radi. Napravili smo čudo koliko znamo o ovom virusu unutar 3 mjeseca, antigeni. Stvorena su već baza cjepiva preko glasničke RNK ili preko adenovirusa. I sve ta cjepiva su pripremljena i od Amerike, Azije, Kine i Europe. Ali ono što je važno je da prije nego što se ta cjepiva mogu primjenjivati u široj javnosti, mora se proći rigorozno i vrlo oprezno testiranje. I to testiranje, samo testiranje na zdravim pojedincima, traje mjesecima do godine dana. Prema tome, zbog testiranja, da bismo prvo potvrdili da ta cjepivo nije štetno, mi ne možemo to cjepivo ponuditi ni onima koji su oboljeli. I zato je neophodno čekanje i javnost mora znati da niko neće odobriti bilo što je moguće štetno, jer nam je prvo ne štetiti, a tek onda zaštititi protiv koronavirusa. Moram vas svakako pitati, naravno to nije znanstveno dokazano, mnogi polažu nade na to dolaskom toplijeg vremena da će koronavirus zapravo se nestati. Ja sam se jučer čula s prijateljicom u Dubaju koja mi je rekla da su čak cijeli jedan kvart u potpunosti zatvorili, da su svi u tom kvartu oboljeli i da se čak ni policijski više ne može pristupiti. Isto tako da su im naložili mjere nema izlazika. Mi pričamo o Dubaju gdje su temperature sad poprilično visoke. Mislite li vi da će dolaskom tih viših temperatura virus nestati? Vrlo jasno odgovor je ne. Javnost mora znati da jedino mjerama izolacije virusa, prestanka širenja od osobe na osobu u toplim, hladnim, vlažnim ili nevlažnim prostorima, samo se na taj način možemo izboriti u ovom trenutku. Povećane temperature, povećana vlažnost, zagađivanje zraka, to su vam sve vanjski faktori koji dijelom imaju mali utjecaj, ali nisu presudni. Presudno je djelovanje epidemioloških mjera u nedostatku cjepiva i lijekova, i tu danas jesmo. Znači, jedino onim mjerama koje što su već napravljene u Kini, Južnoj Koreji, Singapuru, koje imaju različite od potpune karantene do dobro kontroliranih, pametnih mjera, ali koje izoliraju virus unutar manje populacije gdje se on proširi unutar 2 do 3 tjedna, svi obole ili manji dio obole, drugi su zdravi jer nikad nisu došli do njih, i onda vi spriječite to širenje virusa i virus ne može više skočiti sa jedne osobe na drugu osobu. I tada prestaje normalni životni ciklus širenja virusa jer nema domaćina. Virus ne živi u vanjskoj sredini, nego samo u ljudima koje može inficirati. Kad toga nema, virus nestaje prirodnim, spontanim putem.
U jednom trenutku, nakon izjave američkog predsjednika Donalda Trumpa da Hrvatska ima lijek, jako puno se u medijima pričalo upravo o hrvatskom lijeku Sumamedu plus lijek za malariju i počela su nagađanja. Čak su mnogi građani pohitali u apoteke da kupe sami Sumamed. Čisto prevencije radi ako obole, ako ne budu mogli dobiti epidemiološku službu. To se počelo prikazivati kao magični lijek koji sigurno liječi. No to isto nije dokazano. Dvije su komponente u vašem pitanju. Prvo je da bilo šta što dođe iz znanstvenih krugova koji se koriste u bolnicama ne smiju se primjenjivati u široj javnosti. Nažalost, jedan gospodin i supruga, on je umro, a ona je jako oštećena jer su popili kininske preparate gdje je klorokvin dolazi. Oni normalno u tim dozama imaju i letalni efekt i to se je nažalost dogodilo. I tu se najbolje vidi koliko je štetno to političko promoviranje nekih stvari koje nisu dokazane, koje su štetne. Stvari koje da radimo u bolnici, radimo radi toga da pomognemo pacijentima u najtežim fazama. Sumamed ili azitromicin, koje je pravo ime tog lijeka, zajedno sa hidroklorokinom nisu lijekovi koji se mogu davati danas zaštiti od infekcije virusom u široj populaciji. Oni se daju samo u zadnjoj fazi bolesti da smanje simptome, a simptomi su vam teška upala pluća i mi sa tim antibioticima smanjamo superimpoziciju bakterija koje su se također namnožile u našim plućima i zajedno s virusima blokiraju pluća jer tekućine u njima i pluća više ne mogu izmjenjivati kisik. I to je princip zašto je Sumamed i hidroksiklorokvin bio djelotvoran u bolnici. I zato stvarno apeliram na javnost da ovakve stvari uvijek provjere sa svojim liječnicima, a ne samo na ovakvim lijekovima, nego i mnogim drugim stvarima. Vidite na internetu da imate puno savjeta, piti vruću vodu, piti ovo ili ono, uzimati vitamine, ogromne doze. Sve vam je to opasno i štetno, jer vam stvara privid lažne sigurnosti, a nekada može i štetiti, jer mnogi ljudi imaju dodatne lijekove koje uzimaju, iako im dajete povećane doze bilo čega, u kombinaciji sa tim lijekovima mogu imati štetni i neželjeno štetni učinak. Mnogi kažu da zapravo država bilo koja na svijetu, ali evo ja ću se zadržati na Hrvatskoj, najveći problem stupa kada virus uđe u bolnice. Nažalost, nama je veliki broj liječnika u karanteni. Imamo i određeni broj liječnika koji su obolili od COVID-19. No situacija je još uvijek pod kontrolom. Podignuti su šatori i u bolnici u Dubravi i u Vinogradskoj bolnici. Možemo li reći da nekako i ovaj virus koji je ušao u neke hrvatske bolnice je još uvijek pod kontrolom? Osobno sam bio u kontaktu sa voditeljima zdravstvenog sustava organizacije u Zagrebu i sjeverozapadnoj Hrvatskoj. I ono što je lijepo je da smo izmijenili informacije iz Frankfurta, iz Njemačke, kako smo mi organizirali našu bolnicu, kako smo izdvojili pacijente koji su neophodni za pomoć, kardiopacijenti, neuropacijenti, tumori, svi su oni odmaknuti jedan dio bolnice, a drugi dio bolnice je prihvaćen samo za COVID pacijente. I različite tehničke aspekte smo podijelili, tako da mi se čini da je u Hrvatskoj priprema dobro prošla i normalno da vam imate uvijek ispada lijevo i desno, ali za sad situacija je stabilna i sa novom opremom koja se dovodi s obzirom na testiranje lijekova, testiranje virusa, da ih možemo više testirati, pogotovo prisutnost u bolnici, smo dobro. Druga stvar je važna solidarnost. Važna je solidarnost kada je Zagreb pogođen potresom, kada su njegove bolnice razrušene, trudnice sa djecom, majke su izlazile van. Tad je bilo stvarno lijepo vidjeti koliko je solidarnost svih građana u Zagrebu, ali i građana iz drugih gradova u Hrvatskoj, ali i u zemljama oko nas, bila jako važna. I tada vi imate nove grupe liječnika koji dolaze iz drugih mjesta gdje nema toliko širenja u bolnicama, u bolnice gdje je potrebno, i onda imate te šifte gdje se liječnici mogu izmjenjivati i uvijek imate adekvatnu zdravstvenu zaštitu za populaciju.
Kad smo već kod potresa, stožer civilne zaštite rekao je da ćemo zapravo posljedice vidjeti nakon 14 dana. Točnije vidjet ćemo koliko je ljudi koji su bili u samoizolaciji izašlo, koliko je ljudi zaraženo. Tih 14 dana izlazi u nedjelju, točnije onda bi ponedjeljak bio taj dan kada bi mogli vidjeti prve rezultate. Onda nekako zbog smirivanja građana, ili možda to ćete nam vi bolje objasniti, rekli su da je zapravo inkubacija 7-8 dana, pa da bi se već pokazalo je li inkubacija 14 pa da se onda može vidjeti koji je broj oboljeli, ili već sada nekih desetak dana, točnije 13, 12 koliko je prošlo od potresa, možemo reći to je to. To je ta brojka. Teško je davati određene brojeve. Vidimo da broj oboljeli u Hrvatskoj raste. Da li je to sad dijelom posljedica potresa ili dijelom posljedica već proširenih virusa u našoj populaciji koje nismo testirali i uspjeli uloviti na vrijeme, teško je reći momentalno. Ono što je očigledno je da kad je došlo do tog dodatnog stresa koji je stvarno pogodio građane, pogodio je bolnice, izgubili smo i par života, dosta oštećenja, sve vam je to dovelo i do stresa kod velikog broja ljudi. I stres vam je u ovakvim situacijama dodatni učinak na naš imunološki sustav. Tako da ne možemo samo govoriti o pojavi virusa u populaciji, nego moramo gledati i o tome kako su ljudi reagirali, da li imamo povećani broj umrlih sada. I mnogi od tih stvari ćemo moći znati tek kad se završi sve ovo, kad ćemo na temelju podataka moći dobro evaluirati. Tako da ne bih želio ništa zaključiti osim reći da je bilo je jako lijepo vidjeti kako su građani reagirali. Prvo su bili odgovorni, a drugo su pomagali jedni drugima i treće su otišli odmah u izolaciju i nastavili u tim mjerama koje imamo relativno odgovorno, ne opet svi, teško je govoriti u apsolutnim brojevima, ali velika većina, što je dovoljno za virus, jer ne možete imati 100%, ali sa 80-90% participiranja građana, mi u Hrvatskoj i dalje uspijevamo zbog toga što građani sudjeluju i zbog toga što imamo dobre mjere zdravstvenih službi, uspijevamo kontrolirati virus u ovim uvjetima koji nije eksponencijalni i nekontrolirani rast. I ja se samo nadam da skupujući tim da nemamo više tako nagli rast prema gore, da će biti puno manja krivulja, da ćemo uspjeti u sljedećih 4-6 tjedana, kao što sam rekao, preći tu glavnu fazu, ali tek nakon toga moramo biti oprezni. Jer kada počnemo izlaziti, počnemo sa radom, sa normalnim aktivnostima, morat ćemo koristiti puno mjera kao što su nošenje maski, kao što je izbjegavanje kontakta, kao što je manjak grljenja u ovom trenutku i tih direktnih stvari koje smo kulturno bili navikli, jer samo ćemo na taj način uspjeti i one manje viruse koje možda ostaju u populaciji dodatno izolirati, tad ćemo imati do ljeta najvjerojatnije čistu situaciju. A sve to možemo vidjeti iz Kine. Jer Kina je uspjela u 3 mjeseca doći do 0 slučajeva novih virusa, a imaju 1,4 milijarde ljudi koji sad počinju sa školama, radom, avioni lete, tako da je ipak je to jedna optimistička poruka. Sami ste spomenuli činjenicu da zapravo ovo je način života na koji nikako nismo navikli i niko nije bio spreman. Jedan ugledni naš psihijatar rekao mi je u emisiji da zapravo najveće posljedice, one psihičke, ćemo vidjeti kada ovo sve stane. Tek tada ćemo vidjeti koliko je trauma cijela ova situacija ostavila na sve nas. Slažete li se s tom izjavom? Slažem se, i ne samo s obzirom na psihologiju i na sve dodatne stvari gdje smo zahvaćeni kao ljudi, odnos, komunikacije, ljubav i ostale stvari koje su nam potrebne kao osjećaj, ali moramo gledati i na jedan širi kontekst. Mi gubimo generacije studenata, gubimo generacije učenika u školi, gospodarstvo je potpuno pogođeno i posljedice ćemo viđati dosta dugo nakon ove krize. I treća stvar je da smo shvatili koliko smo na engleskom vulnerabilni ili koliko smo jednostavno slabi. Mi smo bili slabi u reakciji prema jednoj prirodnoj katastrofi koja je došla i koja, iskreno kad gledate sa zdravstvene strane, nije toliko opasna. Oni koji gledaju malo u prošlosti, uče iz prošlosti, ako se sjete virusa koji je otkriven u Beogradu u 60. godinama, koji je danas nazvan Marburg virus ili otkriven u isto vrijeme kod Frankfurta,
Ti virusi su imali 90% letalnost. Ebola virus, Zika virus, to su sve puno, puno opasni virusi. Ovaj virus nam je pokazao na jednom blagom slikom kako i koliko će broj na kraju ljudi umriti, ovisi o našim sposobnostima, ali koliko smo mi slabi kao svijet u usporedbi sa prirodnim opasnostima. Recite mi, mnogo se priča o stvaranju nekakvog kolektivnog imuniteta. Je li on realan da se razvije? Poznato je da svi virusi koji prolaze kroz populaciju stvaraju i imunološki odgovor ili je T-stanični ili je B-stanični i B-stanični vam stvara protutijela. Protutijela su nešto što trebali bi sada testirati. Neophodni su serološki testovi gdje možemo vidjeti tko je sve prebolio tu bolest. Jer ono što se zna da nakon možda 4 do 5 dana kad virus uđe, pojavljuju se prvi simptomi ili ih uopće nema, nakon 2 tjedna imate protutijela, prvo AGM, a onda idu AGG protutijela i nakon 21 do 28 dana ljudi postaju otporni imuni. Sad, što je više ljudi koji su preboljeli bolest, to se stvara kolektivni imunitet. I poruka javnosti je da je kolektivni imunitet neophodan za borbu protiv svih virusa. I tu govorimo o poliovirusu, gdje smo cijepljenjem uspjeli stvoriti kolektivni imunitet protiv poliovirusa. I zato nemamo tog virusa više oko nas. Morbili je druga situacija. Nažalost, zbog mnogih dezinformacija koje se šire u javnosti, neki roditelji, nažalost, ne cijepe više svoje djecu na morbile i kada vam padne kolektivna imunost u zemlji ispod 80%, onda vam djeca mogu prenijeti morbile na odrasle i onda vam i odrasli ljudi umiru i danas u 21. stoljeću od morbila. I na temelju koronavirusa možemo isto to zaključiti. Kad on prođe, vidjet ćemo da je stvoren određeni imunitet. Pozitivna stvar za javnost je da ono što se vidi za sad je da taj virus ima veći genom nego što je genom virusa influenci ili gripe. I puno manje, ne puno, ali 2 do 4 puta manje se mijenja, mutira. Tako da je, na primjer, virus iz Kine koji je danas u Americi ima samo 4 do 8 prosječnih mutacija koje nisu taj virus učinili opasnijima, nego su bile nevažne mutacije. I to vam znači, ako stvorimo cjepivo protiv ovog virusa, da će to cjepivo moći biti korišteno svake godine ponovo i da nećemo morati stvarati sezonska cjepiva kao što radimo protiv gripe koja brže mutira, nego ćemo imati jedno cjepivo kao protiv morbila i onda ćemo sa cijepljenjem vjerojatno uspjeti ukloniti svaku buduću pojavu koronavirusa 2 u budućnosti. Sad, to ne znači da neće doći do novih koronavirusa 3 i 4 koji mogu imati drugačiju sliku, ali da smo imali cjepivo protiv koronavirusa 1 do sad, od 2002. godine, puno više bi znali i bili bi pripremljeni za virus 2. Tako da se nadamo da ćemo stvaranje cjepiva za godinu dana biti sigurniji u budućnosti. Pitala sam vas vezano, mislite li da po ovim temperaturama, sami ste rekli da neće, no u Sjedinjenim Američkim Državama krenule su već pripreme za epidemiju ili pandemiju COVID-19 za jesen, zimu 2020. godine. Realno gledajući, vrlo brzo prođe 6 mjeseci, evo mi smo već u mjesec dana u borbi protiv sa koronavirusom. Mislite li da nas na jesen čeka isti scenarij? Mislim da neće doći do istog scenarija, jer u ovom slučaju se radi o bolesti koja je pojavila se od životinje na ljude i od tamo se pokrenula. Mm-hmm. Ako mi do jeseni ne uklonimo virus iz populacije na svijetu, to znači Amerika, Europa, Azija, Afrika, sve, Australija, sve zemlje, onda nam se može dogoditi takozvana ponovna pojava virusa ili takozvani drugi val. Jer sad smo u prvom valu koji je dosta opasan. Ali drugi val može biti blaži i može se pritajeno širiti u našoj populaciji, tako da virus vam se nalazi, ali ga ne vidimo tako puno, nema puno ljudi. I onda kod proboja koji može se dogoditi u jesen, može se doći do ponove pojave ovog virusa, istog virusa. I tada možemo govoriti o istoj pandemiji koja se pojavljuje. Ne smijemo miješati dvije stvari. Sezonski virus i pandemijski virus su različiti. Sezonski virusi su virusi gripe koji vam se pojavljuju svake godine iz početka kod prelaza od životinja na ljude
imaju potpuno drugčiju sliku i različito od godine do godine. Kod pandemije gripom koja je bila 1918. 19. godine ili 50. i 60. godina, tu vam se događa o tome da pandemija može trajati 2 godine i ne pojavljuje se sezonski, nego traje 2 godine, ali virus je prisutan po svijetu i širi se lokalno i šire. Nažalost, 18. godina je bila godina kraja Prvog svjetskog rata. Jedan kuriozitet je da je taj virus u biti potječe od pilića koji su ubili u Kansasu. Od pilića je došla na vojnike i vojnici koji su se pripremali za rat, odlazak u Europu iz Amerike, su doveli taj virus u Europu i iz Europe po cijelom svijetu. I na taj način vam je taj virus koji nažalost se zove španjolska gripa, porijetkom iz Kansasa. I zato ovo što danas čujemo gdje političari, neodgovorni političari govore da je to kineski virus. To je vrlo teško, vrlo teška kvalifikacija, jer virus nije ničiji, virus je prirodni i kao takvog ga moramo prihvatiti. Mi moramo pomoći i trebali smo pomoći više Kini. Kina je bila dijelom odgovorna, dijelom je neke informacije nije širila na vrijeme, ali sve ukupno, Kina je odigrala vrlo pozitivnu ulogu sa koronavirus 2 u usporedbi sa SARS-om 1, puno otvoreniji, širili su sve svoje podatke, tako da smo, oni su naučili, a i mi smo vidjeli da sa tim širenjem smo i mogli pomoći njima, a i sada Kina uistinu pomaže i cijelom svijetu. Ja moram reći da u mom laboratoriju sve što smo trebali dobivali smo od kolega u Europi. Kolege iz Kine su pisale direktno i tražile pomoć, nudile pomoć. Nudili su nam i maske i reagense. Tako da je to jedan lijepi primjer da, na način na koji mogu znanstvenici iz svih zemalja pomagati jedni drugima. Naši gledatelji jako se vole zapravo oslonjati na sve ono što kažu znanstvenici i sami smo svjedoci velikog broja fake newsa koji se nažalost širi, isto tako teoretičara razno raznih zavjera od toga da je virus umjetno stvoren da bi se uništila industrija do svega, do razno raznih drugih teorija koje zapravo zdrav mozak nekako ne može ni pohvatati. Činjenica je da se virusi događaju? Pa, ovo je sigurno virus iz prirode. To je zvano genetskim testiranjima potvrđeno i znamo da nije izišao iz laboratorija i znamo da će ovakvih virusa biti i u budućnosti. 2002. je bio jedan, 2012. je bio koronavirus 2 tip koji se zove MERS i sada imamo treći virus iz iste grupe koji su relativno blagi virusi, uzrokuju prehladu, ali mogu postati jako opasni jer se šire i vidjeli smo sve posljedice danas i to će se sigurno događati u budućnosti. Prema tome, važno je da iz ovoga naučimo nešto, važno je da se pripremimo bolje, važno je da imamo tehnologiju usmjerenu i znanost usmjerenu prema tim opasnostima, jer nažalost do sada nismo ulagali dovoljno protiv SARS-1, zato imamo posljedice. Ako se promijenimo, u budućnosti ćemo biti puno bolji. I ovo što Amerika već priprema za jesen, oni se u biti pripremaju jer su relativno loše reagirali, pripremaju se da im se ne dogodi ponovo nešto slično u budućnosti od novih koronavirusa 3, 4 i 5. U svim vašim medijskim nastupima vrlo jasno i glasno kažete testirajte, testirajte, testirajte. To testiranje je izuzetno bitno. Određeni broj ljudi smatra da se u Hrvatskoj ne testira dovoljan broj. Iako su sad otvoreni punktovi i drive-in, možemo u nastavnom zavodu dr. Andrija Štampar. Sve su linije nekako prebukirane, prezauzete. Naravno, ljudi su u strahu. Ljudi se boje. Logična je reakcija da se bojiš nepoznatog, no vrlo je bitno da se zaista testira i da se dobije realna slika koliko je oboljelih u samoj Hrvatskoj, jer kao stoji li ta teza da zapravo mnogi ljudi su samo kliconoše koji imaju, ali kod kojih se ne razviju daljnji simptomi? Točno je da ima puno ljudi koji prenose virus, a ne znaju za simptome. Ne bih rekao da ima puno kliconoša koji nakon što su preboljeli bolest, sadržavaju virus, a te podatke nemamo. Važni su ovi koji su došli u susret s virusom i prvih 5 dana ili 14 dana nemaju simptome i ne znaju za njih.
A za testiranje, ja mislim da je testiranje jedina metoda koja nam je mogla na adekvatni način reći gdje se nalazi virus i kako ga možemo što prije izolirati. Na primjeru Južne Koreje mogli smo vidjeti u eksperimentu, živom eksperimentu kako to djeluje i zato smo uveli drive-in, što su Koreanci napravili. Koreanci su u isto vrijeme dok je došlo do opasnosti odmah reagirali kao što su reagirali za ptičju i svinjsku gripu koju su imali godinama prije. I cijelo društvo je bilo vrlo disciplinirano i pratilo je te prve mjere, tako da nisu zatvorili cjelokupno gospodarstvo, nego su radili nasuprot. Gospodarstvo su preorijentirali da stvaraju odlične testove, da stvaraju nove reagense koje su potrebni za medicinu, da su preorganizirali svoj zdravstveni sustav, odvojili sve u pravo vrijeme i na taj način smanjili smrtnost ispod 0,5%. I to vam je nešto što je cijeli svijet mogao napraviti da smo se pripremili. U Hrvatskoj je situacija bila takva da zbog manjka instrumenata, i to je bio očigledni problem, a ne manjak volje da se testira, nismo mogli testirati više. I osobno sam bio poznat sa slučajima gdje su ljudi imali simptome, bojali su se, bili su u kontakti sa drugima koji su potvrđeni nositelji koronavirusa, ali nisu bili testirani. Jer, nažalost, čuvalo se zbog one kojima je neophodnija, to su teški slučajevi i medicinski kada. Ali to ne treba kritizirati destruktivno. O tom se treba otvoreno govoriti, moramo priznati da nam je to falilo, ali smo uz sve to napravili čudo sa epidemiološkim metodama, sa pravim mjerama koje smo uvodili, jer smo mogli predvidjeti, s obzirom na podacima iz Koreje, mogli smo predvidjeti način ponašanja i širenja tog virusa i to smo jako dobro napravili. Sada je jako važno nastaviti i povećati, intenzivirati testiranje, jer to će nam biti velika obrana kada padnu te mjere izolacije i tada ćemo morati imati puno više instrumenata dislociranih po cijeloj Hrvatskoj, tako da ljudi iz Dubrovnika ili iz Vukovara ne trebaju slati primjerke u Zagreb, nego se to lokalno vrlo brzo napravi. Dobro je da Amerika aktivirala se, da ćemo uskoro vjerojatno imati puno više vrsta testova, bržih testova, i to će biti velika pomoć u sljedećoj fazi. Neka istraživanja su se pokazala, s obzirom da je to vaša struka i u tome ste zaista sjajni. Neki na manjem uzorku u Kini su napravili zapravo jedan eksperiment da vide da li koronavirus utječe na ljude određene krvne grupe. Sad možete li mi potvrditi to ili demantirati? Kažu da su najugroženija krvna grupa A, dok nekako bolje se nosi s virusom krvna grupa 0. Da li je to znanstveno utemeljeno? Prema podacima koje imamo za sada, to je podatak koji je iznešen na temelju studija. Nasmijali ste me toga jer sam upravo u nedjelju imao raspravu sa suprugom koja je 0+ i rekla je ja sam najviše zaštićena u ovoj obitelji. Jer djeca i ja imamo druge grupe. Tako da smo nasmijali na to i onda smo svi zaključili i sa svim tim, mi ćemo se brinuti o tebi i nećemo te puštati van jer je tvoja grupa te neće zaštititi od toga, iako postoji određena statistička razlika. Druga zanimljivost je, na primjer, da muškarci vrlo češće oboljevaju i imaju teže bolesti. I to je isto podatak koji će se vjerojatno razlikovati od zemlje do zemlje, ali trend je takav. I opet je pitanje da li je to zbog različitih gena koji se nalaze na X ili Y kromosomima, ili se radi o našem imunološkom stanju kod starijih muškaraca koji možda je slabiji od iste dobi žena. Tako da te same zaključke morat ćemo donositi malo kasnije, a ne sada. Moram vas pitati, jedan cijeli kaos je, moram priznati, nastao u samoj komunikaciji. Za to zaista ne možemo nikoga kriviti. Nekako svako iznosi svoje mišljenje. Kada su maske u pitanju, treba li ih nositi ili ih ne treba nositi? Evo, mi odgovorno goste dovodimo ili putem Skype-a ili jedan na jedan gdje u studiju zaista nema nikog, jer držimo se onog ostanite ljudi doma, to je najvažnije. S jedne strane, stručnjaci kažu da ako
nosimo masku i onaj koji je zaražen i zdrava osoba, da onda ne može doći putem kapljičnog puta, ne može se zaraziti. S druge strane, da zdrave osobe ne bi trebale nositi maske. Što zapravo od toga? A opet s treće strane imamo činjenicu da, evo, ja sam sad prije emisije pokušala saznati paket od 100 maski koji je koštao nekoliko desetaka kuna, sada je 500 kuna. Naravno, na nekim određenim web stranicama u apoteci nema šanse da ga nađete. Pokušat ću odgovoriti na nekoliko razina ovdje. Prva razina je preporuka Svjetske zdravstvene organizacije koja kaže maske ne štite i ne trebaju se nositi po cijelom svijetu. I ta razina vam govori o nekoliko nivoa. Prvi je da maska ne štiti niti osobu koja nije zaražena, ni osobu koja je zaražena 100%. Druga stvar je da u mnogim zemljama nemate maske, nemate dovoljno maske. I onda vam se stvara problem da političari koriste maske koje su za bolnicu, a da liječnici koriste maske koje su u biti nedjelotvorne. I kad to čovjek vidi, onda vas stvarno postavlja se pitanje kako je to moguće. Zato što u manjku reagensa cijene idu gore i oni koji imaju mogućnost, oni sebe štite. I to je ta jedna sebičnost koja je dio ljudskog života, ali protiv tog se treba boriti pravim informacijama. I za građane je važno znati, u sadašnjem trenutku u Hrvatskoj ne postoje mjere apsolutnog nošenja maski okolo, ali to samo znači da ako radite u bolnici, morate imati apsolutnu zaštitu. Ako imate sumnju da ste bili u susretu sa bilo kim, i ako imate masku, kad idete van iz kuće, dobro je staviti masku, jer maske prvenstveno, ako budu dobro napravljene, mnogi ljudi ne znaju kako se nosi, to ste vidjeli na televiziji, da ljudi okreću gore i dole, jer ne znaju. Znači, staviti pravilno masku i onda kad se ide bilo kuda, ili do bolnice, ili kod pretrage, ili u dućan, ako još uvijek niste potvrđeni kao pozitivni, jer morate onda biti u potpunoj izolaciji, vi bi trebali nositi masku da zaštitite bilo koju šansu da vi prebacujete virus iz svojih usta u okolinu. I onda se ta maska mora pravilno baciti, jer ako je puna virusa sad i vi možete sa tom maskom onda dodatno širiti ako ju stavite na krivo mjesto. A što se tiče zaštite ljudi oko, ljudi koji su u dućanu, koji rade, koji su izloženi, isto bi trebali imati masku i to bi im trebalo dati njihove firme. A normalni građani, ja bih savjetovao ne koristiti maske pretjerano, jer nas baš neće zaštititi 100%. I ne trebate nositi rukavice, jer je uistinu nepotrebno. I nepotrebno je stavljati voće, povrće u karantene, jer je to su sve nepotrebne mjere. Normalna higijena, pranje ruku kad se dođe doma, ostavljanje odjeće tako da se ne baca po cijelo i ne koristi se vani i unutra. I normalna prehrana, normalno održavanje higijene vam je najveća preporuka, i to je gospodin Capak iz civilne zaštite nekoliko puta govorio, da se ne treba pretjerivati sa ničim, jer korištenje rukavica, ako su vam pune virusa i vi onda uzmete u svoje podjeći ili u svom novčaniku, vi prebacujete virus svugdje. Tako da vam rukavice nisu velika zaštita. Gospodine Đikiću, ja vam se od sveg srca zahvaljujem u ime svih naših gledatelja na izdvojenom vremenu i hvala vam što ste bili večeras dio naše emisije. Hvala i vama i još jednom ostanite doma, izbjegavajte kontakte, ovo će proći i s ovog ćemo sve puno naučiti o nama i o društvu i kako ćemo u budućnosti biti bolji. Još jedan put ja vam se zahvaljujem, a sa ovim rečenicom zaista nemam što nadodati. Poštovani gledatelji, poštujte mjere stožera civilne zaštite. Ostanite doma ukoliko zaista nije potrebno da izađete van. Perite ruke, održavajte higijenu i ono što najvažnije, pazite na razmak. Bilo je to sve što smo vam pripremili u večerašnjoj emisiji. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Srdačan pozdrav i laka vam noć. Yeah.